Hvala predsjedniče. Htio bih upozoriti da evo čitam u medijima ovih dana da Hrvatska šalje našu vojsku na rusku granicu i da nam glavni tajnik NATO-a zahvaljuje na tome. I također bih htio upozoriti da će kao i 1941. naša vojska tamo biti pod njemačkim zapovjedništvom. Mislim da je takva odluka iracionalna, pogrešna i suluda i da javnost niti u Hrvatskoj niti u Njemačkoj ne odobrava takvu odluku. Osobno sam živio i radio u Njemačkoj i kada pitate prosječnog Nijemca koji je proživio strahote Drugog svjetskog rata da li bi opet išao na rusku granicu, njihov odgovor vam je 1.000.000% ne. Oni koji šire propagandu, strah i zapravo šokiraju javnost sa nekim tobožnjom ruskom opasnošću i da će, ne znam, Rusija svakog trena napasti Europu, mislim da je to laž koja nema veze sa zdravom pameću. Također htio bih se osvrnuti na činjenicu da samo Hrvatski sabor ima mandat da šalje vojnike naše izvan granica naše zemlje. Hrvatski sabor nikakvu odluku o tome nije donio i šokiralo me kada sam pročitao, piše mi smo obećali tamo poslati vojnike i u stilu vojnici naši idu na tu granicu, a onda na dnu teksta piše ali kao na kraju piše ali o tome će odlučivati Hrvatski sabor. Međutim, odluka je već donijeta. O čemu će onda Hrvatski sabor odlučivati? Zašto se javnost ne pita što želi? Zbog čega nema javne rasprave o ovom pitanju? Nama se jednostavno ova tema servira kao zdravo za gotovo, kao da je to najnormalnija činjenica. I ja pozivam ovom prilikom sve zastupnike koji podržavaju tu odluku da oni prvi uzmu uniforme i oružje i da oni prvo odu na rusku granicu, a da nas koji smo protiv rata da nas ostave ovdje, jer najlakše je slati, gospodo iz HDZ-a vi se smijete, ali vi ste slali ljude u rat, dok su ljudi išli u rat i dok su ginuli za ovu zemlju vi ste pokrali cijelu državu. Nemojte se smijati, molim vas. I imam osjećaj da dok vi spremate novu privatizacijsku pljačku, odnosno val privatizacije, da opet radite isto. Samo ovaj put šaljete te jadne ljude gdje uopće nema potrebe da oni budu. Dužnost i obveza naših vojnika je da štite granice naše zemlje, a ne drugih zemalja, jer naša država je Hrvatska. I mislim da je odluka o miješanju u sukob koji nema veze s nama i zapravo koji je dio propagande Washingtona i sluganskih vlada u Europskoj uniji u jednoj, kako bi to rekao, psihološkoj borbi i ratu protiv Rusije koja zaista ne predstavlja nikakvu prijetnju niti jednoj baltičkoj zemlji, niti Njemačkoj, niti Poljskoj, niti Hrvatskoj. Znači to je sve jedna velika kampanja pranja i ispiranja mozga i zapravo se radi o huškačkoj propagandi. Naši građani, njih ne straše Rusi, njih straši ova Vlada koja podiže poreze, kao što je kolega Maras rekao, na hranu, od kojih Vlada koja diže cijenu struje, ovršitelji koji za 2 kune duga uzmu 600 kuna duga. Problem za građane je to što moraju kopati po smeću, što se hrane u pučkim kuhinjama, što ima sve više beskućnika i prosjaka na ulicama. Znači i ova država naša, umjesto da odvaja za siromašne, mi vidimo da naš novac, novac poreznih obveznika se planira kanalizirati u jednom drugom smjeru. Znači u vojnu opremu, u vojne misije i tako dalje. Međutim, znači kao i Vlada Oreškovića i ostale prethodne vlade koje su služile Washingtonu, čini se da je zadnji rat koji ova država i ova Vlada planiraju pokrenuti rat protiv siromaštva. Hvala.